na ovim zaista jako, jako lijepim, preplavljujućim riječima, rekla bih. I hvala svim članovima stranke Možemo koji su mi jučer pružili veliku podršku i dali mi veliko povjerenje. Radi se o velikoj časti i još većoj odgovornosti i ja mogu obećati da ću dati sve od sebe da to povjerenje opravdam. Kad sam razmišljala o tome da se kandidiram za predsjednicu Republike Hrvatske i o samoj ulozi predsjednice Republike Hrvatske, stalno sam se vraćala na jedno pitanje. To je pitanje imamo li mi danas državu kakvu trebamo. Nakon više od 30 godina od kad smo ju utemeljili, da li je sada ta država onakva kakvom smo ju zamišljali, da li je to država kakvu želimo? Ja sam sigurna da ja nisam jedina koja se to pita. Sigurna sam da se to pita većina naših građana. U situacijama kad njihovo dijete ne može si priuštiti niti da renta, a kamoli da kupi stan, u situacijama kad godinu dana čekaju na neku pretragu koja im život znači, u situacijama kad gledaju kako se nešto što je zajedničko, poput javnog prostora, ponovno čerupa i odlazi u privatne džepove. I onda se pitamo čemu služi država. Po mom shvaćanju, država je tu da sprovodi javni interes. Tu je da sprovodi opće dobro. Institucije ove države, vođene javnim interesom, trebale bi upravljati zajedničkim resursima, javnim uslugama i javnom infrastrukturom. Mi u Hrvatskoj već duže vrijeme svjedočimo krizi upravljanja zajedničkim resursima, javnim uslugama i javnom infrastrukturom. Dati ću vam samo nekoliko primjera. Zajednički resurs svih građana ove zemlje u kojeg su ulagale generacije prije nas je javno zdravstvo. Mi gledamo kako nam propada pred očima, njegovi naplativi dijelovi daju se privatnicima u ruke, a nenaplativi, a itekako potrebni dijelovi, se puštaju niz vodu i u propast. Pa se po cijeloj zemlji zatvaraju ambulante, nedostaju cijeli segmenti zdravstvene skrbi, a premijer i ministar i njihov kandidat za predsjednika Republike, koji predstavljaju ovu državu, slikaju se kraj skupocjenih aparata u privatnim poliklinikama koje su sklopile unosne ugovore sa HZZO-om. I ono što je naše i zajedničko izvlače u privatni džep. Služi li tome država? Pitanje javnog dobra. Naše institucije su suviše slabe i suviše nezainteresirane da bi zaštitile ono što je zajednički prostor, da bi zaštitile obalu mora, obale rijeka, naš okoliš. Ovo ljeto svjedočili smo drami na Vrelu Une. Bili su potrebni hrabri, organizirani građani da obrane javni interes. Iako je bilo sasvim očito o kakvom se sukobu javnog interesa naspram privatnog radi. Institucije su tu apsolutno zakazale. I još jedna tema koja nas svaki puta može natjerati da se zapitamo o temeljima i temeljnim vrijednostima ove države je pitanje ženskih prava. Ova država mora snažnije štititi svoje građanke, a ne da njene institucije prečesto brane one koji nasilje vrše, dok žrtve nasilja puštaju i ignoriraju sve dok ne bude prekasno. Ako država nije u stanju ispuniti te osnovne zadatke, onda čemu služi država? U Ustavu naše zemlje piše da je Hrvatska socijalna država, jednakih građana. Po mom mišljenju, dosadašnji predsjednici i predsjednica nisu se dovoljno posvećivali toj temeljnoj vrijednosti. Preusko su se bavili onim malim, moćnijim aspektima predsjedničke uloge, koji jesu važni. Vanjska politika, sigurnosna pitanja i obrana, apsolutno da je to važno i tome treba pristupiti sa dužnom pažnjom i odgovornošću. Ali isto tako smatram da predsjednica Republike Hrvatske mora štititi Ustav u cjelini, ne neke njegove segmente, nego upravo njegove temeljne vrijednosti. I da je tu da postavi pitanje što je to socijalna država, kako ćemo postići jednakost naših građana, socijalnu, pravnu, ekonomsku jednakost, da se suprotstavi politikama koje te nejednakosti produbljuju, da se suprotstavi čerupanju zajedničkih resursa, da se suprotstavi zanemarivanju javnog i općeg interesa. Ja smatram da institucija predsjednice Republike Hrvatske ima i vidljivost, i snagu, i alate
koji se nedovoljno koriste, od sazivanja sabora i vlade do davanja zakona na propitivanje ustavnosti, a ima bome i obavezu da ta pitanja, što je naš javni interes, digne na najvišu političku razinu. Ja sam kandidatkinja Zelene ljevice i to ne samo iz stranačkog aspekta, nego prije svega iz vrijednosnog aspekta. Dakle, zastupam vrijednosti Zelene ljevice i vjerujem da su to upravo vrijednosti koje većini građana ove zemlje donose bolji život. I biti ću predsjednica koja će otvoriti dijalog s građanima o tome što je socijalna država i kakva nam država treba u 21. stoljeću. Kuda smo krenuli i zašto smo se toliko udaljili od temelja za koje smo se dogovorili da su nam važni. Biti ću predsjednica koja progovara o ustavnim vrijednostima socijalne države i općega dobra. Ja sam sasvim sigurna da većina građana ove zemlje se oko tih vrijednosti slaže i ja ću kao predsjednica biti upravo njihov snažan i nepokolebljiv glas. Hvala.